Veliku ekspanziju boksa u Hrvatskoj potražili smo i na splitskoj adresi, gdje se u tišini i bez ikakve medijske pompe otvorio još jedan boksački klub pod nazivom Infinitus. Za boksače je boks koji bilježi u posljednje vrijeme povijesne velike korake izlaskom po prvi puta u VSB, svjetsku boksačku ligu. Ovakav možda za laike mali klub, dodatan je poticaj i potvrda ljudima koji vode hrvatski boks da su na pravom putu. Predsjednik Boksačkog saveza Bono Bošnjak sigurno je zadovoljan ovim podatkom, jer ako će njegovi prijatelji Leo Paurević i Marko Tomasović isprofilirati samo jednog pravog borca, boks će se dizati zajedno s tradicijom koju Split sigurno ima. Iako su tek 3 mjeseca aktivni, već se je počela stvarati prava ekipa predvođena Paurovićem, Tomasovićem, Poštenjakom, Višićem i drugima. Ono, Bošnjak je napravio čudo u hrvatskom boksu i mislim da je jedan od najboljih sada šta može hrvatski boks imati. Mislim da je i uspješan i kao klub i kao trener i kao ovi predsjednik Boksačkog saveza, mislim da je pravi izbor to za Hrvatsku. Boks ide naprijed, dok sam boksa bilo je stanje dosta nesređeno, ali polako dolazi sve na svoje, uvodi se malo reda i polako ide i boks prema naprijed. Jednom kad uđete u boks, to je ljubav i to je ovoga, čak bi rekao da stvara neku vrstu ovisnosti i ne moš izaći. Jel? Klub koji su opremili vlastitim sredstvima već je okupio više od 50 članova, a sjajan je podatak da najmlađi nema ni punih 9 godina. Reci mi, ti si najmlađi boksač ovdje, pa koliko godina imaš? 8,5. I kad si počeo? Prije 2-3 mjeseca. Da, ima puno mladih momaka, i zato što za razloga imaju vrhunske trenere kao što je Marko Tomasović, već onaj dokazani borac koji je osvajao, već imamo za sebe velika broj medalja od svjetskog kupa, mediteranskih igara, olimpijskih igara. Tu su i Leo Paurević koji je isto prošao školu boksa, koja zna puno u boksu, pa tako i onaj Toni Višić koji ima veliko profesionalno iskustvo u boksu. I eto, poziv moj prijatelj, ja sam malo došao tu nakon dosta godina da malo dam ruke i drago nas tu. Zdrava ekipa, odličan ambijent i drago mi je za prisutnost da mogu malo pomoći. Ovako, korak po korak idemo. Sad su to većinom momci novi, momci početnici. Radimo s njima lagano, znači lagano, pa vidit ćemo kako će se razvijati, kako će ko napredovati, kakve će ko želje izraziti. Neko će se želiti takmičiti, neko neće. Pa sve ćemo vidjeti u hodu. Jel? Evo, pomoga nam dosta gradonačelnik Kopara i drugi ljudi u gradu, izašli su nam u susret, s obzirom da sam ja sam branitelj i ima dosta sinova braniteljska populacija, tako evo, da izašli su nam svi u susret i eto, hvala im još jedan put. Mi smo tek u klubu začetku, primljeni smo u Sportski savez Dalmacije i Boksački savez Hrvatske. Ja se nadam da će biti dobro. Evo, malo ovo je sve, kroz igru radimo nešto, eto, da se nešto dešava u gradu novo i tako. Momci prate sve što se događa u hrvatskom boksu, naše najbolje predstavnike, a također i oni imaju jake udarače, poput profi borca Tonija Višića, koji za nepunih mjesec dana boksa u Engleskoj protiv dosad neporaženog Londončanina. No želja mu je, barem jednom, odraditi pravi sparing s Filipom Hrgovićem, što bi bilo sigurno na obostranu korist. Dobar borac, dobar momak, nisam nikad boksa do duše sa njim. Volja bi odraditi koji sparing. Ja isto pokušavam odraditi što više kvalitetnih sparinga. Ima isto triba, koliko god ja ima iskustva i mečeva iza sebe. Uvijek gledam težim tome da odradim sa nekim dobrim i sparing i meč, da ja napredujem još više sa iskustvom.